Domaćini su Draganu Čoviću i Zvonki Milasu iznijeli strategiju budućeg razvoja općine Ravno. Prioritet su ciljevi iz strategije donesene prije 3 godine, kao i projekti koji će dugoročno Ravnom donijeti određene benefite. Među najvažnijim projektima istakli smo, što smo već i ranije razgovarali i sa predsjednikom i sa predstavnicima resornog ministarstva, jeste projekt spajanje općine Ravno na budući cestovni pravac Neum Stolac. Mislim koji će otvoriti čitav ovaj prostor prema dolini Neretve, prema budućem koridoru autoceste. Upravo je blizinu Jadranskog mora i Dragan Čović izdvojio kao veliku priliku za Ravno, pritom ne misleći samo na vezu sa BH Primorjem, već i sa Dubrovnikom koji je geografski veoma blizu. Ja vidim jedan poseban prosperitet ovog prostora. Općina Ravno je faktički 10 km od Dubrovnika u jednoj svojoj dimenziji i tamo se razvija jedan poseban centar u Ivanici. To može biti politička, logistička baza čitavog Dubrovnika. Dubrovnik se nema gdje apsolutno razvijati. Općinska vlast u Ravnom, kako bi spriječila odlazak mladih ili omogućila čak njihov povratak, osigurala je poslove i smještaj bez naknade za mlade bračne parove. Prošle godine završena je zgrada sa 6 stanova, izgrađena uz pomoć Vlade Republike Hrvatske, upravo za ovu namjenu. Vlada Republike Hrvatske, kao i do sada, u skladu sa svojim mogućnostima, u skladu s prioritetima koji su u općini Ravno, učinit će sve što može kako bi se projekti koji su važni za prosperitet ovog kraja, za povratak, ostanak mladih ljudi, dolazak obitelji, kroz sve one benefite o kojima je govorio predsjednik Čović. Učinit ćemo sve što možemo da to bude što prije realizirano. U Ravnom danas živi nešto više od 3000 stanovnika koji se uglavnom bave poljoprivredom ili turizmom. Pećina Vjetrenica, zaštićeni spomenik prirode, je najveća atrakcija i magnet za turiste, a u ponudi se odnedavno izdvaja i biciklistička staza Čiro. Bez obzira na udaljenost od velikih centara, lokalno stanovništvo Ravno vidi kao mjesto dobrog življenja. Smatram da ima potencijala za život mladih, za opstanak, za pronaći posao. Mislim da su ovdje jako dobri uvjeti za živjeti, što je povoljno i što se tiče poslova i što se tiče prirodnih ljepota. Imate puno mogućnosti za uživati, za vanjske aktivnosti, za posao, za bilo što drugo. Ravno je po mnogo čemu zanimljivo mjesto. Zaleđeno u vremenu i uklesano u brda, uz više dobre volje i malo pomoći može ponuditi mnogo više od onoga što nudi danas. Adnan Demić, BHT1 Ravno.